Vršilac dužnosti predsjednika SDS-a Jovica Radulović iznio je podatak da je fiskalni promet u općinama Iliđa i Novo Sarajevo za prvih 6 mjeseci 2025. godine veći od ukupnog fiskalnog prometa u Republici Srpskoj. Da li je to tačno? Iako je Istinomjer tražio informaciju o fiskalnom prometu za prvih 6 mjeseci, Poreska uprava Republike Srpske poslala je podatke za prvih 9 mjeseci 2025. godine. Zbog toga nismo mogli uporediti tačnost tvrdnje koju je iznio Jovica Radulović. Poreska uprava Federacije Bosne i Hercegovine objavljuje mjesečne izvještaje o prometu na fiskalnim kasama, pa smo uporedili podatke koje imamo prvih 9 mjeseci u spomenutim općinama, kantonu Sarajevo te u entitetima. Ukupni zabilježeni promet u općinama Iliđa i Novo Sarajevo nije ni blizu onom u Republici Srpskoj. U prošloj godini kanton Sarajevo imao je duplo veći promet od cijele Republike Srpske, a u ovoj godini veći je za 2,3 milijarde konvertibilnih maraka. Fiskalni promet u cijeloj federaciji veći je za 3,5 puta nego u Republici Srpskoj. Fiskalni promet u Republici Srpskoj povećan je za oko 73% u odnosu na 2024. godinu, ali je i dalje manji nego fiskalni promet u kantonu Sarajevo. Opširnije o ovoj temi čitajte u analizi na istinomjer.ba.